ime je Silvija Zlatar i ja sam odgojiteljica iz dječjeg vrtića Matije Vukca u Zagrebu. Član sam EdWinning zajednice od 2011. godine. Svog prvog projektnog partnera našla sam na EdWinning portalu, to jest na partnerskom forumu gdje se oglašavaju projektne ideje. Rezultati su mnogobrojni jer već sam kontakt sa partnerima i predstavljanje ustanove je jedan od prvih rezultata kad započnete neki od vaših projekata. A jednako je važan kao i oni koji slijede radeći tijekom godine na projektu. Možda bi izdvojila radost na dječjim licima prije 10 godina kada smo primili više od 100 čestitki u našem prvom projektu. Ili prikaz uradaka roditeljima koji su djeca stvorila putem stop motion aplikacije. E-slikovnice koju smo zajednički kreirali i mnogih drugih. U EdWinning timu naše ustanove su visoko motivirani odgojitelji koji žele nešto drugačije, koji žele svoj rad obogatiti novim iskustvima i u svoj rad unijeti novine, koji žele na neki način dijeliti sa drugima. Lokalna zajednica uključena je kroz informiranje roditelja djece koja su uključena u projekte, putem web stranica, vrtića, školskih novina te lokalne knjižnice. EdWinning projekti povezani su s Erasmus Plus projektnim mobilnostima, točnije svaki Erasmus Plus ima i EdWinning projekt koji povezuje i približava našoj djeci aktivnosti koje provodimo na mobilnostima. Koristimo EdWinning i za povezivanje drugih sudionika mobilnosti, njihovih vrtića ili job shadowinga s našom ustanovom.